kako napraviti troškove, razumiješ? Kako napraviti, koliko naplatiti tečaj. Moraš znati koliko je prostor, moraš znati koliko ćeš platiti modele, a ako ćeš mukte raditi, onda ćeš biti moj mladoženja, ja ću biti tvoja mlada. Zezam se, ali no dobro, zašto ne? To budući prikladnije obučiti. Da, to treba iznajmiti, vjenčanicu, odijelo, bla bla. To se lako može proći, odijelo za muškarce se nađe, a možda imaš... Može i za vjenčanik, za haljinu, neku svečanu. Da, možda se nađe... To je isto praktično ako... Ma da to mogu... Najam... Dobro, ali to ti... Ne znam, u Zagrebu... Jedan dan vjenčana fotografija, pa da i ja uletim, nije problem. Ako vi organizirate šta, razumiješ? Čisto da probam, barem taj jedan dan da probam. Da vidim kako to šljaka i di sam fulala da se znam spremiti za drugo. Znaš, na greškama se uči. Tela kuka je cijena, ne u sunce će ti premati. Tamo negdje. Rekao da će mi ga posuditi. Vidiš, ja mogu biti model za mladi. Pa eto vidiš. Doduše stara. U biti, sorry, Ja si mislim da je 10.000 kuna puno. Janko, super je da ja budem mlada, da vidim kako ću popeglat Bore. Azde si, njemu se sredi sjede. Obrada, vjenčane fotografije, kužiš. I još, kako u Černobilu broje do 100, na prste.